mogu pozdraviti na ovako veliki jubilej, 70 godina tradicije, ajmo to tako reći, diskontinuitet određeni bilo kojeg zavičajnog kluba u Zagrebu, možda je čak uz taj diskontinuitet i najstariji zavičajni klub u Zagrebu, je velika, velika tradicija. I u tom smislu, ono što sam isto tako ponosan, je da su upravo gradovi Zagreb i grad Sinj, grad Zagreb i grad Sinj, gradovi prijatelji. Može. To se dogodilo 2015. godine i od tada, evo, kao gradonačelnik Zagreba, doista se trudim svake godine, sada već treću godinu za redom sam bio na Sinjskoj alki, isto tako bih pozdravio slavodobitnika i momka i sve iz Vitijskog alkarskog društva. I doista mogu reći da s velikim zadovoljstvom odlazim u Sinj kao gradonačelnik Zagreba, da ćemo uvijek kao Zagreb podržavati Sinjsku alku, jer ona je nešto što je puno veće od grada Sinja, ona je doista hrvatsko blago. I moram reći, ne samo da uvijek ode na Sinjsku alku, nego ostane i nakon Sinjske alke, druži se sa Sinjanima do kasno u noć, do kasnih ili do ranih jutarnjih sati i uvijek se osjećam jako, jako dobrodošao.